Dakle, minutu prije 22 sata javna vatrogasna postrojba zaprimila je dojavu o požaru u Berislavićevoj ulici na broju 2. Radi se o požaru tavanskog prostora koji je gotovo u potpunosti izgorio. Vrlo brzo izašli su na teren dvije jedinice javne vatrogasne postrojbe, to su Centar i Novi Zagreb, i u pomoć su im pristigle i četiri jedinice DVD-ova, dakle dobrovoljnih vatrogasnih društava. To su Šestine, Kustošija, Črnomerec i Trnje. I zajedničkim snagama požar su prvo lokalizirali, a potom i ugasili. Ja bih pohvalio brzinu i kvalitetu intervencije. Zaista to je rad na visini i trebalo je tome pristupiti i adekvatno reagirati. Stanari su evakuirani. U zgradi ima nešto stanova, nešto poslovnih prostora, 20 stanara, svi su evakuirani i do sada niko još nije zatražio zamjenski smještaj. Grad Zagreb ovdje stoji na raspolaganju ukoliko bude potrebe za tim. Dio vode prilikom gašenja probio je u stan u prvom katu ispod, što je uobičajeno, i sada se evo radi raščišćavanje tog potrebnog prostora i sanacija do pravog zgarišta. Gdje će oni biti smješteni ukoliko zatraži smještaj? Najvjerojatnije u hostelu Arena, to je uobičajeno u ovakvim situacijama, ali za sada još nitko nije zatražio zamjensko smještaj. Uzrok požara? Ne znamo još, policija mora napraviti očevid i evo više informacija u danima koji slijede o tome. U blizini je muzej, kakva je situacija s njim? Točno, u blizini je zgrada arheološkog muzeja, no međutim nije se vatra proširila na muzej i prema tome nikakve štete na muzeju nema.